Dragi ukućani vjere, braćo i sestre i dragi prijatelji istine, dobrodošli svi ove večeri na ovaj poseban program Večer proročanske riječi. To imamo obično svake subote uvečer. Tema, da odmah najavim, o kojoj ćemo govoriti, jako zanimljiva. Nosi naslov, mislim svaka je tema zanimljiva za sebe, jel? Ovoga, ali evo ova je nekako posebno zanimljiva. Ima naslov Način njegove prisutnosti. Način njegove prisutnosti. Dobrodošli svi još jednom, kako vi koji nas redovito pratite, tako i možda neki od vas koji evo po prvi puta ćete ovoga, ako to budete naravno htjeli i željeli poslušati ovaj govor do samoga kraja, u svakom slučaju ovoga svi ste dobrodošli. Mi ćemo naš program kao i uvijek započeti sa uvodnom molitvom. Abba, Oče naš i Bože svemogući, veličanstveni, sveti se ime Tvoje, Kralju svega. Od ogromne je prednosti i časti, Oče, to što možemo doći u Tvoju svetu prisutnost. Tebe, tako veličanstvenog kralja, vladara svega, a preko našega prvosvećenika, koji je svojom žrtvom otvorio taj novi živi put i tako nam omogućio da možemo doći, Oče, predate, izliti svoje srce pred Tobom, moliti Tebe za Tvoj sveti duh, za razumijevanje i za prijemljivost naših srca, za ovako uzvišene stvari, predivne stvari koje učimo iz Tvoje riječi Biblije. O koliko bismo, Oče, željeli da mnogi naši prijatelji, naši bližnji, a posebno oni koji su ukućani vjere, koji su tvoja djeca, koji su tvoj narod, gdje god da se nalaze, mudre djevice, kako unutar različitih nominalnih vjerskih sistema, tako i izvan njih, čuju ponoćnu viku, evo mladoženje, izađite mu u susret. I mi te zato molimo, Oče Višnji, da u skladu sa svojom voljom i ogromnom moći i providnosti omogućiš da ova poruka, jer to jeste tema ovog večerašnjeg govora, dopre upravo do takvih, do mudrih djevica, da čuju ponoćni povik, evo mladoženje. Mi te molimo, Oče, pomozi nam svima osloboditi naše umove bilo kakvih predrasuda, unaprijed stvorenih koncepata i ideja, mi pristupamo tvojoj riječi i želimo čuti što nam ti govoriš iz nje. Jer samo na taj način možemo pronaći istinu o bilo kojoj temi i dobiti odgovore na sva svoja pitanja. Obraćamo se tebi, Oče, kroz kojega se mičemo, postojimo i jesmo. I molimo od tebe da nam ti pomogneš sada, Oče, razumjeti ovu stvar vezanu uz način Kristove druge parousije, način njegovog drugog adventa, druge prisutnosti. Pomozi, molimo te našim prijateljima, posebice onim poniznim, krotkim, iskrenim tražiteljima istine među njima, da prepoznaju Oče glas dobrog pastira i da konačno krenu za njim, jer vrata prilike zato samo što se nisu zatvorila. I sada te molimo, usliši ovu našu molitvu. Mi ti je, Oče, upućujemo. U ime kralja, kraljeva i gospodara, gospodara, sada prisutnog Isusa Krista. Amen. Dakle, rekli smo, braćo i sestre i prijatelji, da će tema sa kojom ćemo se ove večeri baviti biti način
njegove prisutnosti. Ja znam da mnogi od vas, posebno oni koji ste možda po prvi puta sada na ovom YouTube kanalu, kada čujete ovako nešto, znam da vam to zagolica uši, jer dakle imate već unaprijed stvorene koncepte i ideje vezane uz Kristov povratak. Ali ono što je, vidite, specifičnost nas kao istraživača Biblije i ovog YouTube kanala, između ostalog, sponzori ovog YouTube kanala, samo da napomenem, jesu udruženi istraživači Biblije, poglavito iz Sjedinjenih Američkih Država i također isto tako naša mjesna eklesija ovdje iz Hrvatske, eklesija istraživača Biblije. Ono što je dakle specifičnost i ovog YouTube kanala i dakle našeg propovjedanja preko raznih medija, a koristimo sve moguće medije za objavljivanje dobre vijesti o kraljevstvu, jeste izravnost i jasnoća. Izravnost i jasnoća. I naravno, nastojimo sve dokazati Biblijom. I zato vas pozivam, budite kao plemeniti Berejci. Uzmite vaše Biblije. Čak vam preporučam da je dobro imati više prijevoda, različitih prijevoda. Svaki je dobar i specifičan na svoj način. Budete sad vidjeli, pokazat ću vam iz jednog primjera ovoga zašto je tomu tako. I dakle, ponavljam, provjeravajte ono što čujete. Dokažite si sami da li je to tako ili nije. Ključni tekst ovog našeg večerašnjeg govora, znači ponovit ću još jednom, tema je način njegove prisutnosti. Ključni tekst je uzet iz 24. poglavlja Mateja. Ja vas pozivam da me pratite u vašim Biblijama, znači otvorimo svi zajedno, Matej 24. I tu čitamo retke 26. i 27. Dakle, ako vam kažu, eno ga u pustinji, nemojte ići onamo. Ako kažu, eno ga u tajnim odajama, nemojte im vjerovati. Jer kao što munja sjevne na istoku i rasvijetli nebo sve do zapada, takva će biti prisutnost sina čovječijeg. Znam da u Biblijama koje vi moguće sada koristite i pratite me, ne piše prisutnost sina čovječijeg, jel tako? Piše dolazak, jel? Međutim, ja sam čitao iz prijevoda koji je točno to preveo sa grčkog izvornika. Na tom mjestu gdje stoji prisutnost, stoji grčka riječ parousija, pogrešno prevedena sa dolazak, ispravno prevedena sa prisutnost. Da je tomu tako, prijatelji, samo ću uzgred to na početku ovoga odmah spomenuti. Zato sam rekao da je dobro imati više prijevoda. Vjerujem da mnogi od vas moguće imate Jeruzalemsku Bibliju. Jeruzalemska Biblija je jedan od jako dobrih prijevoda trenutačno dostupnih na hrvatskom jeziku. I ako otvorite zajedno sa mnom, ukoliko imate taj prijevod, ima prijevoda Jeruzalemske Biblije sa bilješkama i bez bilješki. Ovaj prijevod kojeg ja imam ima bilješke. I tu zanimljivo, evo vidite, to je znači, evo ovdje imate, vidite, to su, taj znači prijevod, imate ispod bilješke za Matej 24 redak 3, gdje je isto korištena ta grčka riječ parousija, znam u većini prijevoda ovoga prevedena sa dolazak, ali ovdje kaže bilješka za tu riječ dolazak,
označena je sa malim slovom G. I gledaj šta kaže u bilješci za tu riječ dolazak. Znači, citiram iz bilješke Jeruzalemskog prijevoda, dakle, prijevoda Jeruzalemska Biblija. Kaže ovako, grčka riječ parousija doslovno znači nazočnost ili prisutnost. Njome se u grčko-rimskom svijetu označavao službeni i svečani pohod nekog kneza određenom mjestu. I onda kao drugo ili sekundarno značenje se navodi konačni dolazak. Ali primarno značenje te riječi je, evo kao što i oni sami, dakle prevodioci Jeruzalemske Biblije, ovdje u bilješci kažu da ta riječ doslovno znači prisutnost ili nazočnost. Kaže, njome se u grčko-rimskom svijetu označavao službeni i svečani pohod nekog kneza određenom u mjestu. Ja vas molim, dakle, ako imate Jeruzalemsku Bibliju, to si pogledajte i mislim da će vam to onda reći sve. Različiti pojedinci i grupe diljem takozvanog kršćanskog svijeta, što se posebice može vidjeti ovdje na YouTube-u, objavljuju svoje uvjerenje da je drugi Kristov dolazak blizu, da on može stići bilo koji dan, dovesti ovaj svijet do kraja i povesti svoj narod u nebo sa sobom. Njihovi zaključci o Kristovom skorom dolasku temelje se na znakovima vremena. Svjetski uvjeti, kažu oni, pokazuju da drugi dolazak ne može biti daleko. Dragi naši prijatelji, slažemo se da su današnji svjetski događaji proročanski vrlo značajni. Doista, mislimo da su još značajniji kada uzmemo u obzir ono što Biblija kaže o načinu povratka našeg gospodina i svrsi njegovog drugog pohoda zemlji. Pri prvom Isusovom dolasku došao je na zemlju kao čovjek, rođen od zemaljske majke, a zatim je odrastao do muževne zrelosti i izvršio svoju službu, koja je dovršena njegovom smrću na križu Kalvarije. Božanska namjera prvog dolaska zahtijevala je Isusovu smrt kao ljudskog bića. On je dao svoje tijelo za život svijeta. Možemo zajedno pročitati te njegove riječi, gdje on baš to kaže. Ivan, otvorimo Ivan 6, redak 51. Znači Ivan 6, redak 51. I tu pred kraj retka zadnja rečenica kaže, a taj je kruh moje tijelo koje ću dati za život svijeta. To je predstavljalo, dragi prijatelji i braćo i sestre, otkupninu ili odgovarajuću cijenu za Adama. U prvoj poslanici Timoteju, evo ako otvorimo zajedno i taj dio Božje riječi, u prvoj poslanici Timoteju u drugom poglavlju u recima 3 do 6 čitamo, konkretno u šestom retku nalazimo tu riječ otkupnina, jel?
kaže, koji je dao sebe kao odgovarajuću otkupninu za sve. Također u 1. Korinčanima 15, otvorimo i to, 1. Korinčanima 15, u recima 21 i 22 čitamo. Znači 1. Korinčanima 15, reci 21 i 22. Kaže, budući da je smrt došla preko čovjeka, misli se na Adama, i uskrsnuće mrtvih dolazi preko čovjeka, Isusa Krista. Jer kao što po Adamu svi umiru, tako će i po Kristu svi oživjeti. Isus, dragi prijatelji, braćo i sestre, nije uskrsnuo iz mrtvih kao čovjek, već kao božansko duhovno biće, nevidljivo ljudskim očima. Čitamo u poslanici Rimljanima 8. poglavlje, znači Rimljanima 8. u retku 34. Znači Rimljanima 8, redak 34 kaže, tko ih može osuditi? Nitko, jer Krist Isus je umro, a i ne samo to, on je ustao iz mrtvih, te je s desna Bogu i zauzima se za nas. Dalje u Efežanima poslanici, u 1. poglavlju, znači Efežanima 1, u recima 20 do 24 stoji koju je silnu snagu, na to misli Pavao, koju je pokazao na Kristu kad ga je podignuo iz mrtvih, te ga posjeo sebi s desna na nebesima i tako ga uzvisio daleko iznad svakog poglavarstva, vlasti, sile i uprave, te iznad svakog imena, ne samo u ovom poretku ili vijeku, nego i u onom koji treba doći. I sve mu je podložio i postavio ga za poglavara nad svime što je povezano sa skupštinom, koja je njegovo tijelo i koja je prožeta njime koji na svaki način ispunjava sve. Dalje, u poslanici Hebrejima, u 1. poglavlju, znači Hebrejima 1, u recima 3 i 4 čitamo nešto jako značajno. Znači, Hebrejima 1, reci 3 i 4, kaže Sin je odraz Božje slave i vjerna slika njegovog bića. On sve podržava svojom moćnom riječi. Nakon što nas je očistio od grijeha, sjeo je s desna svevišnjemu na nebu. Postao je veći od anđela, jer je naslijedio ime koje je uzvišenije od njihovih imena. Sad, vidite, prijatelji, braćo i sestre, zapazite, kaže da je on odraz Božje slave i vjerna slika njegovog bića. A kakav je nebeski otac? Možemo čitati u 1. Timoteju. Znači, 1. Timoteju. Prvo poglavlje, 17. redak. Znači, 1. Timoteju 1, redak 17 kaže, a kralju vječnosti, neraspadljivom, nevidljivom, jedinom Bogu, neka je čast i slava u svu vječnost. Amen. Dakle, ako je Isus nakon svog uskrsnuća postao odraz očeve slave i vjerna slika njegovog bića, a otac je nevidljiv, dakle, onda je i sin postao nevidljivo božansko duhovno biće, kao što smo čitali. Malo dalje, ovdje u 1. Timoteju 6, u retku 16 stoji, 1. Timoteju 6, redak 16 kaže, jedini koji ima besmrtnost, koji prebiva u nedostupnom svjetlu, kojeg nijedan čovjek nije vidio, niti ga može vidjeti, zapazite, njemu neka je čast i vječna moć. Amen. I dakle, na taj nivo postojanja je naš gospodin, dakle, dospio nakon svog uskrsnuća. Dakle, nivo postojanja na kojem je njegov otac, kaže, koji prebiva u nedostupnom svjetlu kojeg nijedan čovjek nije vidio, niti ga može vidjeti. U 1. Petrovoj 3, znači 1. Petrova 3,
U retku 18 dalje čitamo, 1. Petrova 3, redak 18 kaže: Naime, Krist je jednom zauvijek umro za grijehe, pravedan za nepravedne, da bi vas doveo k Bogu. Kaže, on je bio ubijen kao čovjek, zapazite, on je bio ubijen kao čovjek, ali je vraćen u život kao duh, zapazite, ovo je jako ključan redak. Istina, ukazao se svojim učenicima nekoliko puta u, dakle, fizičkom tijelu za njih kao ljude, tada još uvijek tjelesne, još uvijek nisu primili Sveti Duh, nisu bili začeti Svetim Duhom, niti pomazani njime. Znači, još uvijek su bili fizički ljudi, tjelesni ljudi. I onda za njih, njegove učenike, je to bio najbolji način dokazivanja da je on uskrsnuo iz mrtvih. Znači, to da im se manifestira u, dakle, fizičkim tijelima. Ali što je veoma zanimljivo, pri svakom pojavljivanju on je preuzimao drugo tijelo. Jednom je bio vrtlar, drugi puta stranac, ali svaki puta drugačiji stranac. Jednom se Isus, prilagodivši se Tominom zahtjevu, pojavio u tijelu sa ranama na rukama i nogama. Molim vas da zajedno sa mnom pogledate Ivan 20, redak 30. Kako je apostol Ivan nazvao ta pojavljivanja? Znači, Ivan redak 30. poglavlje 20. Ivan 20. redak 30. kaže: Isus je pred učenicima učinio i mnoga druga čuda, kaže, koja nisu zapisana u ovom svitku ili znakove. Jel? Tu gdje piše čuda, neki prijevodi, drugi prijevodi, recimo evo prijevod Jeruzalemske Biblije. Ivan 20, redak 30. Kaže, Isus je pred svojim učenicima učinio i mnoga druga znamenja koja nisu zapisana u ovoj knjizi. Znači, on je to nazvao znamenjima, znakovima. Jel, ta pokazivanja. Jel? Prije svog raspeća, Isus je prema Ivanu 14. poglavlje, 19. redak, otvorimo to, molim vas, također. Znači, Ivan 14. redak 19. On je rekao ovako svojim učenicima. Znači, Ivan 14. redak 19. Još malo i svijet me više neće vidjeti, zapazite. Ali vi ćete me vidjeti, budući da ja živim i vi ćete živjeti. Biblija obećava da će pravi Isusovi sljedbenici u uskrsnuću postati poput njega i vidjeti ga onakvog kakav jest, a ne onakvog kakav je bio dok je bio ovdje na zemlji. Možemo to zajedno čitati u 1. Ivanovoj, 3. poglavlje. Dakle, 1. Ivanova, 3. poglavlje. Čitamo retke 2. i 3. 1. Ivanova 3, reci 2 i 3. Kaže, voljena braćo, sada smo Božja djeca, ali još se nije pokazalo što ćemo biti. No znamo da ćemo, kad se on pokaže, zapazite, biti poput njega, jer ćemo ga vidjeti upravo onakvog kakav jest. Moći će vidjeti Isusa, da, upravo onakvog kakav jest. Zašto?
jer će biti poput njega. Kao ljudima to bi bilo nemoguće. I zato svijet čovječanstva neće vidjeti Isusa tijekom razdoblja njegovog drugog pohoda zemlji. Jer to nije pohod čovjeka, već božanskog bića koje je nevidljivo ljudskim očima, poput velikog stvoritelja svemira Jehove, koji je nevidljiv. Važno je dakle da ga, braćo i sestre i prijatelji, u razmatranju biblijskih proročanstava koja se odnose na drugu prisutnost Krista, shvatiti da se ona ne odnose na prisutnost ljudskog bića. Stoga ne bismo trebali tražiti ispunjenja koja bi otkrila prisutnost čovjeka, već prisutnost duhovnog bića. Na to nas podsjeća naš ključni tekst kojega smo na početku ovog govora čitali. Možemo se još jednom vratiti na te misli. Znači, Matej 24, reci 26 i 27. Jel? Dakle, tu kaže da ako nam netko kaže enoga u pustinji ili u tajnim odajama, jel? Da ne vjerujemo i da ne idemo onam. Tako piše. Ne bismo ga pronašli, braćo i sestre, jer on više nije čovjek. Zatim je Isus objasnio način svoje prisutnosti i kako će se očitovati. On govori o sjajnom sjaju, u prijevodu munja, koji bi sjao od istoka do zapada, prosvjetljenje širom svijeta. Ne uspijevajući razumjeti način povratka našeg gospodina, neki su zaključili da upotreba riječi munja u ovom tekstu ukazuje na iznenadnost kojom bi se pojavio zaprepaštenom svijetu. Ali misao je o prosvjetljenju, a ne o iznenadnosti. Prosvjetljenju koje obuhvaća cijeli svijet. Ovdje smo čitali, kaže, rasvijetli nebo sve do zapada. Od istoka, kaže, i rasvijetli nebo sve do zapada. Takva će biti prisutnost ili nazočnost Sina čovječijega. Nešto slično je i napisao psalmist koji govori o istom događaju, o istom razdoblju u psalmu 97. Znači, psalam 97. u 4. stihu kaže: njegove munje obasjavaju svijet. Ili drugi prijevodi kažu prosvjetliše svijet. Grčka riječ parousija u našem tekstu, koja je, dakle, rekli smo, u većini Biblija prevedena kao dolazak, u izjavi takva će biti prisutnost ili takav će biti dolazak Sina čovječega, rekao sam već, doslovno znači prisutnost. I također smo vidjeli kako isto prevoditelji Jeruzalemske Biblije su to u bilješci za Matej 24, redak 3, priznali. To je katolički prijevod Biblije, Jeruzalemska Biblija, ali jako dobar prijevod, vrlo kvalitetan. I kao što, dakle, vidite, prevodioci su bili dovoljno pošteni da kažu da je to primarno značenje te riječi parousija. A to je jako bitno, znate, ponavljam, za, dakle, naše jasno razumijevanje, jel? Načina
njegove druge prisutnosti. Ovoga, između ostaloga, i to je jedna od ključnih stvari. Tako da onda opet mi vidimo da, dakle, u tom našem tekstu Isus opisuje učinak svoje prisutnosti, a ne iznenadnost svog dolaska. Vidite koliko to mijenja smisao. Ponovit ću još jednom. Znači, on u našem tekstu opisuje učinak svoje prisutnosti, a ne iznenadnost svog dolaska. Pogrešnim shvaćanjem načina povratka našeg gospodina, teolozi su riječi parousija pogrešno pripisali misao dolazak. I zbog toga neki grčki riječnici, to ste vidjeli kad sam čitao vam i ovu bilješku iz Jeruzalemske Biblije, daju dolazak kao sekundarno značenje. Međutim, pažljivi istraživači Biblije neće biti zavedeni lažnim značenjima koja su riječima pridavali oni koji nisu razumjeli istinu. Važnije, braće i sestre i prijatelji, od mišljenja grčkih učenjaka je nadahnuta uporaba ove riječi parousija u Bibliji. Imamo u poslanici Filipljanima 2, redak 12, primjer. Ajde molim vas da otvorimo zajedno taj tekst. Koristit ću jeruzalemski prijevod. Znači, Filipljanima 2, vidite, ista riječ parousija je tu u tom tekstu korištena. I hajde da vidimo kako su je prevoditelji preveli. Če se sama Biblija će vam, ona vam tumači najbolje ovoga, bez grčkih učenjaka, bez njihovog mišljenja. Jel? Svaka čast iznimkama, bez daljnjega. Jel? Ovdje, naime, apostol Pavao koristi parousiju kako bi napravio kontrast između svoje prisutnosti sa braćom u Filipima i svoje odsutnosti od njih. Filipljanima 2, redak 12. Jeruzalemska Biblija kaže ovako. Tako, ljubljeni moji, poslušni, kako uvijek bijaste, ne samo kao ono za moje nazočnosti, zapazite, tu je točno prevedena ta riječ parousija. Nazočnost ili prisutnost. Kaže, ne samo kao za moje nazočnosti, nego mnogo više sada za moje nenazočnosti. Sa strahom i trepetom radite oko svoga spasenja. Jedini, dakle, mogući prijevod parousije u ovom tekstu je prisutnost ili nazočnost. Pa nam je stoga ovdje u većini Biblija kao i u verziji kralja Jakova, dan pravilan prijevod te riječi. Spomenuo sam ovoga kad sam u uvodu čitao, dakle, tu bilješku iz Mateja 24.3 iz Jeruzalemske Biblije, iz tog prijevoda, jel? Ovoga. Naime, prva upotreba te riječi parousija se nalazi u Novom Zavitu u Mateju 24, redak 3. Učenici su pitali Isusa koji bi bio znak njegove parousije, ili vidjeli smo, kako su rekli prevodioci u bilješci, znak tvoje nazočnosti. Jel? Kao kada kralj pohodi neku zemlju i onda je neko vrijeme prisutan, nazočan. To je značenje te riječi parousija. Jel? Kako su nam tu u bilješci Jeruzalemske Biblije rekli. Kao odgovor na to, Isus je dao svoje detaljno proročanstvo o događajima koji će se dogoditi na kraju doba, razdoblje koje je opisao prema Luki 17, redak 26, kao dani sina čovječjega. Budući da je parousija pogrešno prevedena kao dolazak u ovom tekstu, mnogi
Istraživači proročanstva su bili zavedeni, kao što smo primijetili, da vjeruju da će različiti znakovi koje je Isus spomenuo predstavljati dokaz da će on uskoro doći. Ali, kada shvatimo, braće i sestre i prijatelji, da parousija znači nazočnost ili prisutnost, vidimo što? Da ispunjenje znakova koje je Isus prorekao ukazuje na činjenicu o kojoj smo pjevali u uvodnoj himni, da je Krist već došao, da se je on već vratio. U Mateju 24, redak 37. Isus uspoređuje Noine dane sa danima njegove druge nazočnosti, prisutnosti ili parousije. Upotreba riječi dolazak u tom tekstu, kao što nažalost mnogi prevoditelji čine, uništava usporedbu koju gospodin daje. Naime, ajde, molim vas da otvorimo taj tekst, Matej 24:37, pa da vidite i sami da je to zaista tako. Matej 24, redak 37. Matej 24, redak 37. Kaže, kao u dane Noine, tako će biti i dolazak sina čovječijega. Preveli su sa dolazak, jel? I time doista uništavaju usporedbu koju Isus daje. On ne uspoređuje Noin dolazak sa njegovim drugim dolaskom. Ne. Nego što smo čitali? Dane Noine sa danima njegove vlastite parousije ili nazočnost. Lukin izvještaj, braćo i sestre, potvrđuje ovo o čemu vam govorim, ovu činjenicu. Ajde, otvorite zajedno sa mnom taj tekst. Luka 17, redak 26. Luka 17, redak 26. Vidite šta kaže. I kao što bijaše u dane Noine, tako će biti i u dane sina čovječega. Ste vidjeli? U dane sina čovječega. Ovdje ne može biti upitno što se misli, je li tako? A uspoređujući ovu izjavu sa Matejevim izvještajem, nalazimo nedvojben dokaz da se parousija sina čovječijega ne odnosi na trenutak njegovog dolaska, već pokriva cijelo razdoblje njegove prisutnosti ili nazočnosti. Još jedna grčka riječ koja se koristi u Novom Zavjetu u vezi sa Kristovom drugom nazočnošću je epifanija. Profesor Strong daje značenje ove riječi kao manifestacija. Također je s njom povezana misao o svjetlini, koja ukazuje na manifestaciju putem jarkog sjaja. Ova se grčka riječ epifanija, dakle, ne koristi u proročanstvima o povratku i drugoj prisutnosti našega gospodina za označavanje posebnog razdoblja njegove prisutnosti. Ne. Jedini način na koji možemo neizravno označavati vrijeme, ta riječ, znači jedini način na koji ona može neizravno označavati vrijeme, jest činjenica da je očitovanje Kristove ili manifestacija Kristove nazočnosti progresivno. Prvo se očituje vlastitom ili manifestira vlastitom narodu, a kasnije i svijetu. Kristova druga prisutnost ili nazočnost, mi vjerujemo, postala je stvarnost prije 150 godina.
u listopadu 1874. godine. Ubrzo nakon toga, jarki sjaj njegove prisutnosti, osvjetljavajući proročanstva Biblije, očitovalo je činjenicu njegove parousije vjernim stražarima na zidinama Siona. Epifanija ili taj jarki sjaj Kristove prisutnosti od tada se nastavlja i povećava, očitujući tisućama da se naš gospodin vratio. Evo i mi smo, ja osobno i moji suvjernici, jedni od tih. Međutim, čovječanstvo općenito nije svjesno Kristove nazočnosti. Istina je da je svijet pod utjecajem jarkog sjaja. Munja o kojoj se govori u našem tekstu, koja sije od istoka, kaže zasvijetli sve do zapada, utjecala je na svijet do te mjere da postoji sve veća zbunjenost među ljudima i ljudskim institucijama. To je dovelo do želje za većom slobodom i više dobrih životnih stvari, a s druge strane do nevolje. Doista, vrijeme nevolje kakvog nije bilo otkako postoji nacija, prema Danielu 12, redak 1. Sjajni sjaj gospodinove nazočnosti je, za početak, uzrok žalosti kod plemena zemlje, što je Isus rekao da će biti jedan od znakova njegove nazočnosti. Možemo o tome, molim vas, zajedno čitati u Mateju 24, redak 30. Matej 24, redak 30. I kaže, tada će se na nebu pojaviti znak Sina čovječjega i kaže, proplakat će svi narodi na zemlji. Ljudi vide početni rezultat i doživljavaju nemir izazvan epifanijom parousije. Ali još uvijek nisu svjesni pravog uzroka zemaljskih nevolja. I sigurno ne znaju da će se lanac događaja započet početkom jarkog sjaja učiteljeve prisutnosti nastaviti sve dok Sotonino carstvo ne bude bilo potpuno srušeno, a Kristovo kraljevstvo potpuno uspostavljeno, uzrokujući da spoznaja o gospodinu Bogu ispuni zemlju kao što vode prekrivaju more. Prema Izaiji 11. poglavlje 9. redak, tamo je to prorečeno. U drugoj Solunjanima 2, redak 8, Pavao koristi i parousiju i epifaniju. Možemo to zajedno čitati. Znači, druga Solunjanima 2, redak 8. Dakle, druga Solunjanima 2, redak 8 kaže, tada će se otkriti čovjek koji prkosi zakonu. Njega će gospodin Isus ubiti silom svojih usta i sad, pa se što kaže, i uništiti očitovanjem, to je epifanija, očitovanjem svoje prisutnosti, parousija. U ovoj nadahnutoj upotrebi dvaju riječi u jednom tekstu otkriva se način na koji su one povezane jedna s drugom u proročanstvima. Apostol dakle govori o epifaniji Kristove parousije. Interesantno je pogledati ovdje gdje piše očitovanje. U Jeruzalemskoj Bibliji, dakle druga Solunjanima 2,
redak 8. Spominje se pojavak dolaska njegova, jel? Dakle, isto slično kao očitovanje, jel? Dolaska, to jest parousije, jel? Ovoga. Dakle, rekli smo, ta riječ epifanija također ima i pridodato značenje svjetline. Znači, ukazuje na manifestaciju ili očitovanje putem jarkog sjaja. Znači, jarki sjaj druge Kristove parousije ili prisutnosti. Tako vidimo da parousija označava činjenicu Kristove prisutnosti, dok riječ epifanija jednostavno ukazuje na način na koji se njegova prisutnost otkriva najprije razredu crkve, a potom i svijetu. Evo, sad možemo onda taj tekst iz 2. Solunjanima 2, 8, onda ovako pročitati ako uzmemo u obzir ta značenja. Jel? Dakle, i tada će se otkriti taj opaki kojega će gospodin uništiti duhom svojih usta i kaže uništiti sjajem Epifanija, to je očitovanje putem sjaja, jel? Sjajem njegove parousije ili prisutnosti. Jel? A taj čovjek bezakonja ili čovjek grijeha, kako ga se još naziva, koji se spominje u proročanstvu, je veliki otpadnički sistem Antikrista kojeg je Pavao opisao ranije u poglavlju, recimo u retku 3, on ga naziva čovjekom bezakonja, sinom ili čovjekom grijeha, sinom propasti. Pavao je rekao da se duh ovog zlog sistema počeo očitovati čak i u njegovo vrijeme. Od vidite 2. Solunjanima 2, ovdje kaže u retku 7, veli istina, bezakonje tog čovjeka već djeluje u tajnosti. Znači, u vrijeme kada Pavao piše ovu poslanicu, on kaže da bezakonje tog čovjeka, to jest tog sistema kojeg taj čovjek predstavlja, već djeluje u tajnosti, u Pavlovo vrijeme. Jel? Znači, počeo se očitovati. Jel? I da će prema daljnjem tekstu doći do otpadanja, jel? Piše u retku 3. Da se kaže treba pojaviti otpad, znači doći će do otpadanja, jel, od vjere koja je jednom zauvijek predana svetima, kako ju se naziva u Judinoj poslanici, redak 3. Ukratko, ta je vjera bila da će se Krist vratiti kako bi uspostavio svoje kraljevstvo na zemlji i da će oni koji su vjerno slijedili njegove stope samožrtvovanja, tada biti podignuti iz mrtvih u prvom uskrsnuću, te da će živjeti i vladati s njim, prema Otkrivenju 20, redak 6. Ali neki su, čak i u Pavlovo vrijeme, naizgled željeli kraljevati s Kristom čak i u ovom životu. Evo, ako otvorite 1. Korinčanima 4, redak 8, bit će vam jasno što se događalo već tad u to vrijeme. Evo, 1. Korinčanima 4, redak 8. 1. Korinčanima 4, redak 8 kaže: zar već imate sve što želite? Zar ste se već obogatili? Zar ste bez nas počeli kraljevati, kaže Pavao, da barem jeste počeli kraljevati, pa da i mi kraljujemo s vama. Nakon smrti apostola, ovaj ambiciozni duh je rastao, sve dok mu konačno nominalna crkva nije podlegla i udružila ruke sa građanskim vlastima,
kako bi uspostavila ono što su nazivali svijetom kršćanstva, Kristovim kraljevstvom. Ovo je inače simbolično opisano u knjizi Otkrivenja kao žena bludnica, otpadnička crkva koja čini blud sa kraljevima zemlje. Prema Otkrivenju 17, reci 1 do 6, te reci 15 i 18, također Otkrivenje 18, reci 1 do 5 i reci 16, 17 i 21. Velika krivotvorina Kristovog kraljevstva, dakle Antikrist, je ovo pseudo kraljevstvo Krista na čelu onoga što svijet danas naziva papinstvom. I što se događa sa ovim sistemom? Imajte na umu, braćo i sestre, ono što smo čitali u drugoj Solunjanima. Ajmo otvoriti, molim vas, ponovno to proročanstvo. Druga Solunjanima 2, redak 8. Tu kaže da će njega gospodin Isus ubiti, veli, silom svojih usta. Druga Solunjanima 2, redak 8. Znači da će ga prvo to zadesiti. Ne? Da će ga, znači, gospodin Isus ubiti silom svojih usta. Ovo je ukazivanje na riječ Božju. Vjerujemo da je ovo, dakle ova faza ubijanja tog dijela, jel, rekonstrukcije, dekonstrukcije u stvari hoću reći, uništenja, počelo krajem 18. i početkom 19. stoljeća. Tada se naime Biblija, koja je stoljećima bila gotovo potpuno zakopana u mrtvim jezicima, počela objavljivati i slobodno distribuirati diljem svijeta. Velika većina naših velikih biblijskih društava nastala je otprilike u to vrijeme. Istina je da nisu mnogi koji su podržavali papinstvo prihvatili istinu Božje riječi i povukli se iz sistema. Rečeno je, međutim, da je Biblija baklja civilizacije i zasigurno je njezino kruženje naširoko i nadaleko i općenitija uporaba kroz 19. stoljeće stvorila klimu mišljenja koja je bila nezdrava za daljnji rast crkveno-državnog sistema vlasti, koji je bio srž autokratske snage papinstva. Sama je otpadnička crkva prepoznala da je široka distribucija Biblije u tim društvima štetna za njezine najbolje interese. Godine 1825. papa Leo XII. Izdao je bulu rimokatoličkom svećenstvu Irske u kojoj je rekao, citiram: "Nije tajna za vas, časna braćo, da se izvjesno društvo, vulgarno nazvano biblijsko društvo, smjelo širi cijelim svijetom. Nakon što je prezrelo predaje svetih otaca, a protivno poznatom dekretu Tridentskog koncila, ova je družba udružila sve svoje snage i usmjerila sva sredstva na jedan cilj, na prijevod, ili bolje rečeno, izopačenje Biblije na narodne jezike svih naroda." Kraj citata. Kasnije u 19. stoljeću papa Pio IX. Izrazio je svoje veliko nezadovoljstvo zbog sve veće cirkulacije Biblije. Citiramo: "Neka su prokleta ta vrlo lukava i prijevarna društva zvana biblijska društva, koja guraju Bibliju u ruke neiskusne mladeži." Kraj citata. Ali ovo je bio tek početak, dragi moji. Što proročanstvo dalje navodi ovdje u drugoj Solunjanima 2, redak 8, da će se desiti sa ovim sistemom? Piše da će biti uništen očitovanjem ili sjajem, epifanijom, jel?
Kristove parousije, njegove prisutnosti. Od početka njegove parousije crkveno-državni sistem vlasti kao vitalni čimbenik u svjetskim zbivanjima bio je skoro potpuno uništen. I došlo je kroz prosvjetljenje ljudi, njihovo prosvjećivanje o zlima tog sistema vlasti. Vrlo je malo do sada prosvjetljeno u vezi sa pravim Kristovim kraljevstvom koje će u konačnici zauzeti mjesto krivotvorine, ali to će doći. To će doći kako se Epifanija Parousije progresivno nastavlja, znači to očitovanje kroz jarki sjaj. Zbog ljudske sebičnosti ukorijenjene u svim zemaljskim institucijama, sjaj učiteljeve prisutnosti je, kao što smo vidjeli, prije svega doveo do kaosa i nevolja. Dakle, do onoga što je Isus prorekao da će biti slučaj prema Luki 21, što možemo otvoriti i pročitati, Luka 21, reci 25 i 26, između ostaloga kaže da će narode na zemlji obuzeti tjeskoba i osjećaj nemoći, kaže. Ovo se spominje i u Otkrivenju 1, redak 7, što možemo otvoriti i pročitati. Dakle, Otkrivenje 1, redak 7, koji tekst glasi, evo, on dolazi s oblacima i vidjet će ga svako oko, čak i oni koji su ga proboli. I svi narodi na zemlji proplakaće zbog njega. Oblaci u biblijskim proročanstvima simboliziraju nevolju, braćo i sestre i prijatelji. I dakle, gospodareva prisutnost, dakle, najprije se očituje nevoljom. Ovo proročanstvo kaže da će ga svako oko vidjeti, to jest raspoznati ga, razabrati ga. Ako je Isus došao kao čovjek u doslovnim oblacima, nikoga nije mogao onda vidjeti doslovno. Jel? Ako je u oblacima. Ne može ga se onda vidjeti doslovno. Jel? Ali ti simbolični, dakle, oblaci, jer otkrivenje je knjiga data u znakovima ili simbolima. Jel? Ti simbolični oblaci otkrivaju činjenicu njegove prisutnosti. Dakle, to su te nevolje koje se više i više obuhvaćaju svijet, jel? Do te mjere da će onda na kraju svako oko, to jest cijelo čovječanstvo, prepoznati značenje kaotičnih i mučnih zbivanja kojih su dio. Boži plan se još uvijek nije razvio. Moje isprike. Dakle, Boži plan se još nije razvio do te mjere, do te točke, ali možemo razlučiti dovoljno da znamo da je naš gospodin prisutan. I mi se tome radujemo. Vidjeli ste i sami da proročanstvo dijeli one koji konačno prepoznaju gospodina u skupine. To je zanimljivo. Ovdje u ovom tekstu, vidjeli ste, spominju se oni koji su ga proboli, ste vidjeli? Oni koji su ga proboli se spominju, jel? I kaže svi narodi na zemlji. Dvije skupine čak, jel? Zanimljivo je, braćo i sestre, prijatelji, zaista koliko je Biblija, mislim, skladna. Skrenuta nam je pažnja na ove dvije skupine u 38. i 39. poglavlju knjige proroka Ezekijela. U ovim poglavljima ocrtavaju se neki od detalja završne faze velikog vremena nevolje. Oni uključuju napad poganskih naroda na ponovno okupljeni Izrael u
zemlji Palestini. Proročanstvo otkriva da će gospodin Bog u pravom trenutku intervenirati u korist svog naroda. Dakle, onih koji su proboli Krista. I da će se tada njihove oči otvoriti da vide njegovu slavu, kao i oči pogana koji ih napadaju, dvije skupine. Daću vam točno navod gdje je biblijski navod gdje se to baš vidi. Znači, Ezekiel 38. poglavlje, reci 16. onda od 21 do 23. i Ezekiel 39. redak 7. Ovo je, braćo i sestre i prijatelji, još jedno od proročanstava koje se odnosi na vrijeme prisutnosti našeg gospodina, koje se ne ispunjava u dovoljnoj mjeri da bi nam omogućilo saznati detalje budućih događaja. Iako je očito da se postupno priprema pozornica za ovaj konačni napad na Izrael, i pojedinosti će biti otkrivene kako se budu odvijale i naravno u gospodinovo vrijeme i na način koji on odredi. Glavna poanta koju sada utvrđujemo, prijatelji i braće i sestre, je koja? Glavna poanta je da je prosvjetljenje od istoka pa sve do prema zapadu, poput sunca, jer sunce izlazi do istoka i ide do zapada, uzrokovano učiteljevom prisutnošću, njegovom nazočnošću, jasno vidljivo u svojim učincima na narode svijeta. Ovo svijetom rašireno širenje svjetla neće biti potpuno sve do kraja milenija. Ali radujemo se činjenici da već sada možemo vidjeti njegov početak, braćo i sestre. Da se prorečeno povećanje znanja već događa. Prema Danielu 12, redak 4. Nadahnuti pisci Novog Zavjeta često su koristili grčku riječ apokalupsis kada su govorili o razdoblju Kristove prisutnosti. Profesor Strong tu riječ definira kao otkrivanje. U većini verzija Biblije se često prevodi kao otkrivenje. Čini se da je apokalupsis, ta grčka riječ, ograničenog značenja, ograničenijeg, bolje reći, značenja od riječi epifanija, koja, rekli smo, ne samo da označava manifestaciju, već ukazuje na način na koji se ona događa, pomoću jarkog sjaja. Jel? Kao i riječ epifanija, apokalupsis se ne odnosi na vrijeme, kao što je određeno razdoblje tijekom parousije. Samo sa stajališta sve većeg otkrivenja prisutnosti našeg gospodina, najprije crkvi, a zatim i svijetu, riječ apokalupsis u bilo kojem se smislu odnosi na vrijeme. Mogli bismo reći, na primjer, da je apokalupsis ili otkrivenje gospodinove prisutnosti svijetu još uvijek u budućnosti. I stoga bi buduće vrijeme bilo pridruženo riječi u smislu da ono na što se odnosi u proročanstvima tek dolazi. Ali sama riječ nije, rekli smo, povezana sa vremenom, niti opisuje vremenski period. Bio je to sjajni sjaj gospodinove prisutnosti koji ga je otkrio stražarima na zidinama Siona ubrzo nakon što je postala stvarnost. Jarki sjaj njegove prisutnosti će to otkriti sve većem broju dok se svi ne upoznaju sa činjenicom da se on vratio i da je vladajući kralj zemlje. To će biti vrijeme kada će se ispuniti riječi zapisane, možemo ih također zajedno
pročitati u Izaija 40. poglavlje, redak 5. Izaija 40. redak 5. kaže: Otkrit će se tada slava Jahvina i svako će je tijelo vidjeti, jer Jahvina su usta govorila. Riječ apokalupsis pojavljuje se 6 puta u Novom Zavjetu u vezi sa drugom Kristovom nazočnošću. Jedan primjer je 1. Korinčanima 1.7. Možemo to, molim vas, otvoriti. 1. Korinčanima 1, redak 7. Tu stoji: Stoga ne oskudijevate ni u jednom daru, dok željno očekujete da se pojavi naš gospodin Isus Krist. Ovo je jednostavno ukazivanje na čekanje crkve na, dakle, pojavu, na objavu, kako još neki prijevodi kažu, Isusa Krista. U nekim je, nažalost, prijevodima ovdje pogrešno prevedeno sa dolazak, jel? Ali obično na margini ili rubu u nekim Biblijama imate, piše pojavljivanje ili otkrivanje, jel? U 1. Petrovoj, evo, možemo to također u nastavku otvoriti, znači 1. Petrova 1, redak 13, se isto koristi riječ apokalupsis. 1. Petrova 1, redak 13, u poticaju na trijeznost i postojanost nade. Dakle, 1. Petrova 1, redak 13 kaže: Zato pripremite um za naporan rad, u svemu budite trezveni. Kaže: Uzdajte se u nezasluženu dobrotu koja će vam biti iskazana kad se pojavi Isus Krist. Njegovo otkrivenje, znači, tu je apokalipsis korištena ta riječ. Petar koristi još jednu vrlo zanimljivu riječ. U 1. Petrovoj 4, redak 13, on govori o ogromnoj radosti koju će iskusiti vjerni pobjednici. 1. Petrova 4, redak 13 kaže ovako. 1. Petrova 4, redak 13 kaže: Naprotiv, radujte se zato što trpite patnje poput Kristovi, da biste se radovali i klicali i za vrijeme očitovanja njegove slave, ili kada se Kristova slava otkrije svijetu. Kakva je to izvanredna radost o kojoj Petar tu govori? Otvorimo Rimljanima 8, redak 19. Tu nalazimo odgovor. Dakle, Rimljanima 8, redak 19. Rimljanima 8, redak 19. Kaže: Jer sve što je stvoreno željno iščekuje, zapazite, objavljivanje Božjih sinova. Ovdje Pavao koristi riječ apokalupsis, objavljivanje, u odnosu na blagoslov koji dolazi čovječanstvu za vrijeme Kristovog kraljevstva. Isus je glavni među tim Božim sinovima, a ostali su njegovi sljedbenici. Oni koji prema Rimljanima 8, redak 17, trpe zajedno sa njim. Pate i umiru s njim da bi mogli živjeti i kraljevati s njim. Ovaj tekst također otkriva da kada se Isusova prisutnost otkrije svijetu, oni koji žive i vladaju s njim će također biti otkriveni kao sudionici njegove slave. Daljnja potvrda Božjeg plana da crkva ima udjela u Kristovoj slavi, kada se ta slava objavi svijetu, nalazi se u 2. Solunjanima 1, redak 7. Znači, otvorimo 2. Solunjanima 1,
Redak sedmi. Kaže, a vama koji trpite nevolju doći će olakšanje kao i nama kad se pojavi ili otkrije gospodin Isus. Kaže, on će doći sa neba sa svojim moćnim anđelima ili njegovim glasnicima, crkvom. Isus spominje ovaj isti veliki događaj koji se znači događa za vrijeme njegove prisutnosti. Govoreći ovako prema Mateju 25, reci 31 i 32, znači Matej 25, reci 31 i 32, kaže, kad sin čovječi dođe u svojoj slavi, vidite, sa svim anđelima ili glasnicima, znači tada je crkva potpuna, sa one strane zasora, s njim je na prijestolju, kaže, tada će sjesti na svoje veličanstveno prijestolje i crkva s njim, naravno, oni su sa njim, jel? Kaže, svi će se narodi skupiti pred njim i on će odvojiti ljude jedne od drugih. Ovo je Isusov uvod u usporedbu o ovcama i jarcima, usporedbu o sudnjem danu. Sve dok ne započne to pojedinačno djelo suđenja, neće doći pravo vrijeme za otkrivanje Kristove parousije čovječanstvu općenito. A tada će njegovi znači sljedbenici, ovdje opisani kao anđeli, se otkriti s njim. Kakvo će to, draga moja braćo i sestre, prijatelji, kakvo će to radosno iskustvo biti kada će se svi vjerni članovi crkve, proslavljeni zajedno sa Isusom, objaviti svijetu kao suci, svećenici i kraljevi, da 1000 godina upravljaju zbivanjima i poslovima naroda i dijele bogate blagoslove života i sreće obećane od nebeskog Oca, a zajamčene prolivenom krvlju otkupitelja. Sve dok ovo dijelo ne bude potpuno dovršeno, puni opseg apokalupsis ili otkrivenja Kristove parousije neće biti u potpunosti vidljiv i shvaćen. I zasigurno ja vjerujem da svaki posvećeni sljedbenik učitelja iskreno čezne za tim vremenom koje dolazi. Amen.